Kada bi zidovi mogli govoriti, ispričali bi tajne stare stotinama godina. No kada arheologe pustite da zavire ispod površine, tada se može rekonstruirati priča stara i nekoliko tisuća godina. Baš tim poslom bave se i brodski arheolozi na području Slavonskog Broda, i to intenzivno posljednjih 30 godina. Danas je zaštićeno oko 3,5 kvadratna kilometra prostora u gradu. No, međutim, u prvo vrijeme je bilo zaštićeno preko 20-22 kvadratna kilometra. Imali smo tijekom godina, pogotovo u prvim godinama do rata i nešto poslije rata, veliki intenzitet upravo tih manjih istraživanja na praznim česticama, znači gdje nije bilo arheoloških nalaza. To su jako, jako veliki broj, više stotina, pa rekao bih i tisuća izlazaka na teren. U tim brojnim izlascima na teren otkriven je veliki dio povijesti Slavonskog Broda i njegovih stanovnika, a oni najstariji živjeli su upravo ovdje, na sjeveroistočnom dijelu grada. Danas je to nalazište Galovo, na kojem se sustavno istražuje život stanovnika koji su ovdje živjeli prije nevjerojatnih 8000 godina. Starčevačka kultura je prva neolitička ili prva mlađa kamenodobna kultura koja je na području Slavonije, tako i Brodskog Posavlja, prva počinje živjeti sjedilačkim načinom života, dakle osniva svoja sela, naselja, bavi se zemljoradnjom, počinje se prvi baviti zemljoradnjom, pripitomljavaju životinje, zatim izrađuju prva lončarska je to populacija koja prva počinje izrađivati keramičko posuđe. A osim na periferiji grada, najzanimljiviji nalazi dolaze iz centra. Primjerice, visok stupanj civilizacije u rimsko doba i recimo narukvice od staklene paste iz 4. stoljeća otkrivaju da je tu živio i visoki stalež koji je predmete nabavljao iz Rima, no i velikog dijela Europe. Brođani nisu bili baš ono što bi se reklo sirotinja u svoje vrijeme. Kad pogledate brojne i zanimljive i vrijedne nalaze, da se zaključiti da se kroz sve te periode od nekog kasnog brončanog doba pa na ovamo život na području Broda odvijao u jednom višem, ajmo reći, nivou. Zanimljiva su istraživanja iz 1998. godine, kada su arheolozi potvrdili da je srednjovjekovni turski brod imao istočni, zapadni i sjeverni ulaz u grad. Pa jedan od tih ulaza se naslučivao u području tvrđave, u blizini današnjeg gradskog poglavarstva, malo južnije. I mi smo 1998. Pokušali pronaći zaista ta zapadna gradska vrata i u tome smo uspjeli. A uspjeli su dokazati još niz povijesnih činjenica do kojih nikada ne bi došli bez vrijednih arheoloških otkrića. Jedna od zanimljivih činjenica je da se na prostoru južnog dijela današnjeg Korza u antičko vrijeme nalazilo ni manje ni više nego groblje. Pronađeno je 12 grobova koji su imali zapečene stranice i pronađene su dvije urne. U samim grobovima pronađene su keramičke svjetiljke i jedna metalna, koje su u biti polagane svjesno i namjerno u grob kako bi pokojniku bio osvjetljavale prilikom prelaska duše na drugi svijet i da bi imale svjetlo. Pronađene su novčiće da duša pokojnika može platiti prijevoz također na drugi svijet. Takvih je podataka i zanimljivosti na stotine, a dio odgovora donosi i aktualna izložba koja je trenutno otvorena u muzejskoj dvorani, a priređena u povodu 85. rođendana ustanove. Ali zaista to je priča u biti o tome koja govori da se već duže niz godina i nekoliko desetljeća sustavno skrbi o arheološkoj baštini, jer ova arheološka zona dakle traje 30 godina i prije ona označavana na određeni način. Međutim, smisao svih tih arheoloških zona je upravo to određivanje pravila po kojima se nešto može raditi, pozivanje za stručnih ljudi, arheologa i njihovih pomoćnih radnika, djelatnika, sve u dogovoru sa konzervatorskim odjelom Ministarstva kulture, da se ta baština koja još uvijek leži pod našim nogama, da se izvodi van. Tijekom tih 85 godina o kojima govorimo, Muzej Brodskog Posavlja posjeduje
pa gotovo polovicu građe koja pripada u biti arheološkom odjelu. Znači, oko 30.000 predmeta. Pred stručnim timom arheološkog odjela koji uz voditelja čine i dvije arheologinje, Ivan Artuković-Župan i Lidija Miklik-Lozuk, upravo je zadatak istražiti, pronaći, zaštititi nalaze i od pronađenih materijala stvoriti priču. Arheološka zona Slavonski Brod danas se sastoji od 5 nalazišta i prostire na 340.000 četvornih metara. I bez obzira na stotine istraživanja na tom području, zasigurno i dalje krije tajne o tome kako se nekada ovdje živjelo.